Znajući kako će krenuti prava operacija, on sazove na brzinu glavni stožer i održi se oni famozni brionski sastanak. A taj sastanak je samo bio formalno da bi svoje suradnike, već je novi načelnik glavnog stožera, on njemu sve najbolje general Červenko, međutim on je bio zbunjen što mi radimo ovamo, nije ni znao, i njegovi suradnici u glavnom stožeru sve generali i to. I predsjednik Tuđman je već nama dao zapovjed da ćemo mi krenuti ići dalje. A oni su mislili da ćemo mi krenuti sa strane Zadra, sa strane Biograda, sa strane Šibenika, i general Ademi osobno je napisao, i tu ima u svome registrator, zato mi je žao što on ne može govoriti, a ja moram više govoriti i malo vas dušti. Ponio je naša operacija, zvala se Kozjak 95. Zašto Kozjak? Kozjak je brdo planina, lijevo kad se vozite prema Kninu, iznad Vrlike. Kozjak, oni su nas slušali, a slušali smo mi njih, znači to je to što ja kažem, ne vjerujte ništa tim prislušnim uređajima. Kako smo god mi njih slušali, tako su nas. I onda je general Gotovina i general Ademi naprave lažne briefinge. 4. u Zadru, 7. u Biogradu, HVO gardijske brigade u Stocu, kao da ćemo krenuti mi vatra prema Stocu i ovo sve ostalo. Znači i mi krenemo, operacija, dobili smo zeleno svjetlo, a zna se od koga, ne te duple linije zapovijedanja kako oni govore, nego od predsjednika Tuđmana i ministra Šuška. 4. krenemo sa Dinare prema Kninu. Obzirom da smo mi njima bacili lažnjaka, znači danas možemo nakon toliko godina govoriti pravu istinu, oni nisu nikak utvrde imali prema nama, nego su imali betonske utvrde, takve utvrde su imali prema Šibeniku da bi iskrenulo 10.000 vojnika partizanski način ratovanja, jer su mislili mi ćemo ići juniš braća pa me pobire 10.000, da ne gledaju njihovi sinod. Primjera vam govorim. Da, to je u glavama tih naših velikih školovanih generala bilo, jer mi nismo tada bili generali. Znači i tu smo ih prevarili. Kad smo došli na crvene zemlje, general Korade, uistinu junak Domovinskog rata, veliki junak, ovo što se kasnije desilo, to se može desiti nami svima, možemo večeras poremiti se pameti i to, oboliti to, ali uistinu junak Domovinskog rata. I on zarobi 6 haubica 122 D30 na crvenim zemljama. Nama se ukazalo, ulazimo u Knin, u Sir. Nema, bježe to, oni bježe, ne znaju kuće. Dolazi 5. kolovoza, ujutro akcija krenula, nastavak operacije, gotovo, oni izgubljeni. A to, pročitajte, novi hrvatski vojnik, ja vas molim, znači novi hrvatski vojnik, di njihovi papiri to govore danas, došli smo u posjed tih podataka, ravnatelj Hrvatskog dokumentacijskog centra došao do tog papira, objavio ga novom hrvatskom vojniku od riječi do riječi, sad će izići drugi dio u hrvatskom vojniku, drugi tjedan, sada ovih tjedan, gdje oni kažu tada kako su bili zbunjeni, jer su oni mislili udar snaga da će biti u pravcima, kao što su cijelo vrijeme mislili u pravcu kojega mi nismo nikada razmišljali o tome, jer to je mudrost bila tih nas, prašinara koji smo bili gori kako nas nazivaju, ne znam ni ja. Znači da smo ušli i ujutro 5. kolovoza u 6 sati zove me na taj crni telefon privio zaštitu ministar Šušak i kaže zapovjednika treba Čif. Čif je predsjednik svih Hrvata, predsjednik Tuđman. I treba zapovjednik. U zapovjedništvu smo samo današnji dobio nedavno čin generala dr. Stilar, koji je bio naš medicinar, onaj koji je u Mrković gradu izjavio kad smo sahranili po Ženevskoj konvenciji onih 185, je rekao da mu je nestalo vrića. Nije bilo više vrića koliko su oni izgubili ispred nas. Nažalost, to u borbama se gine, ubijali su nas, to je bilo tako je bilo. I zapovjeda generalu Gotovini, kaže šalji nekoga u Knin da se ne bi desila odmazda, da se ne bi desilo da netko, znači, jer strašno puno je bilo ljudi pripadnika 4. gardijske brigade čiji su braća, majke bili zatočeni u logorima četničkim u Kninu i sve ostalo, znači i da se ne bi desila odmazda. Kaže general Ademi i Gotovina, nema tko ići, znači mi nemamo koga poslati, sve je otišlo u pravac Knina, ide general Ademi i general Rojs. I tako ona koju sam objavio u hrvatskom tjedniku slika nas Nojni, mi smo slučajno znači išli, mi smo trebali biti u zapovjedništvu je bilo u Sajkovićima, to je ona krivina, tamo gdje ima partizanski spomenik, nema ga više, prije Kazanaca Gornji Donji, znači to je na onom velikom pravcu kad idete od Čelebića, ako se vozite ovom cestom između Livna i Grahova,
i general Ademi i ja sjedamo u džipa, crnog džipa Mercedes 300 GZG 401 PZ. Evo vidite, ja čak i registraciju danas znam koja je bila registracija na tome džipu. Na crvenim zemljama kad se spuštamo, mi pretičemo tenkove, dolazimo u Knin i sad mi zbunjeni, mi ne znamo više gdje ćemo, kako se popijati na Tvrđavu. Tamo vidimo velika grupa civila. Tamo je bio doktor Torvica koji se danas nalazi u Beogradu, mi imamo video snima koji je s njime obavljen. Zarabimo ga u desnom džepu, bijeli mantel na njemu ono doktorstvo, sve odora, crveni Marlboro, prigledamo ga, mi nema oružja, sve ostalo civili, možda su do prije pola sata ili sat bili četnici, ali presukli se, mi postupamo prema njima onako kako treba, predajemo ih kanadskom bataljonu i vozimo se general Ademi i ja idemo na Tvrđavu. I sad mi idemo tamo iza crkve Svetog Ante, znači mi ne znamo kako doći na Tvrđavu. Ima jedno desno uzbrdica, popinjemo se na Tvrđavu i na Tvrđavu idemo, ako ste bili koji od vas bio na Tvrđavi, vi svi idete sada kad dođete na Tvrđavu desno, prodornog restorana gdje imaju dvije ceste koje su blage stepenice, to ne, mi nismo stali za te, mi smo izletili na one lijeve. Idemo gore se već je general porade, gore to je negdje oko 10:30 ujutro i za 2 sata došao je general Krstičević, ne zato da nije bio sposoban, nego on išao, a mudro zapovjednika i njegova dozapovjednika, znači generala Gotovine i generala Ademija, oni su razmislili da u Knin, u srce, znači najvećeg četničkog, što kažu velikosrpske agresije, gdje je bilo sve zapovjedništvo, to u srce Knina da ulazi 7. a desno Golubić, Kninska Plješevica da ide 4. Zašto? Jer ipak mi, Hercegovci, vi ovdje malo oko Dubrovnika, ova Zagora tu do Ravnog, a Dalmatinci, Dalmatinska Zagora, malo smo, temperament je jači i sve, nakon ovih su ti. I zato nije se desio u Kninu nijedan zločin, zato je Gotovina bio oslobođen, jer smo ušli profesionalno, gospod, jedno u borbama koje je poginuo, to je 5-6 i smrtljivih četnika, što je bilo na jednom benzinskom pumpu, u Petrol, ja znam i ti su bili svaki, kad smo obišli to sve. I na Kninskoj Tvrđavi, znači ona slika koju sam objavio nedavno, niko je još nigdje nije objavio, nije znojni to, ali već mi uspostavili kontakt sa predsjednikom Tuđmanom, odnosno sa ministrom Šuškom, jer nema šta sva svog vrhovog zapovjednika u vojsci, to nema, nego se zove ministar, hvala Bogu da sam ja bio njemu, lijeva i desna ruka, on predsjedniku Tuđmanu i on kaže, dobro, mi dolazimo sutra. Šta sad, tek sada nama je problem.